Kakva je to grupa bez vokala? To je kao Vukovar bez ćirilice, kao HDZ bez korupcije, kao SDP bez Bandića. kao... Ja nisam vaš, moji su dobili 45. Učučit svoje dijete da se takvom ološu ne miče. Ja nisam vaš. Jednostavno više pričati uopće o ratu, mislim, prošlo 25 godina, to je ono pase, 4 stoljeća nakon završetka i dalje pričamo o tim temama, to je, mislim, očito da puno ljudi, političara, pogotovo parazitira na tim... Pa još je super kad se priča o Domovinskom ratu, kad se priča o Drugom svjetskom ratu, to je meni ono... Pa nije, pa jednostavno više... Drago mi je da sam ovdje i drago mi je da imam čast gradonačelnika pozdraviti sve Zagrepčane i Zagrepčanke koji na ovaj 8.5. slave dan oslobođenja Zagreba. Možemo? Jel možemo? Može. Pokažite kako možemo. Možemo. Vidim mladu